Dobar dan, dobro jutro. I danas na temu migracija, na temu zaštite granice, na temu svega onoga što se događalo i u proteklih 5 godina u Europskom parlamentu, gdje smo danas, ali isto tako kakve su naše pozicije za sljedećih 5 godina i za Hrvatsku i za Europu. Nema nikakve dileme da su migracije jedan od najvećih europskih izazova naše generacije, ali isto tako da zbog svih trendova kojima svjedočimo i u našem okruženju, ali isto tako i u Europi, političke nestabilnosti, ali također i ekonomske nejednakosti, klimatskih promjena, demografske situacije u Europi, ali i u našem okruženju, će migracije ostati ključno europsko pitanje i dalje, i u budućnosti i u sljedećih 5 godina. U proteklih nekoliko godina Europa je primila više izbjeglica nego ikada u svojoj povijesti i jasno je da i kao stranka stojimo i da smo ponosni na solidarnost koju smo iskazali prema ukrajinskim izbjeglicima kojih je i danas gotovo 4 milijuna na teritoriju Europske unije. Isto tako stojimo i za prava na azil, dakle prava na međunarodnu zaštitu, svih onih koji bježe od ratnih sukoba, koji bježe od političkih progona i vrlo nam je važno da se njima, onima kojima je to najpotrebnije, da zaštita u Europi. Također, istodobno, činjenica je da su se opseg, da se složenost, da se intenzitet migracija dramatično promijenio u proteklih nekoliko godina, da svjedočimo na europskom teritoriju masovnim zloupotrebama prava na azil, gdje imamo značajni broj ljudi koji pokušava nezakonito ući na teritoriji Europske unije, ali onda sa sviješću da europski sustav migracije i azila ne funkcionira u potpunosti, pokušati na nezakonit način ostati na europskom teritoriju. Pokušava se također izbrisati razlika između izbjeglica sa jedne strane, ekonomskih migranata sa druge strane, što je pravno netočno, pravno neispravno, ali isto tako nastavlja u jednu situaciju gdje Europa danas nije u stanju i ne pruža pomoć onima koji tu pomoć najviše od nas trebaju, nego danas na europske i na hrvatske granice o tome tko će na njih doći odlučuju prije svega krijumčari ljudi i to je ono što se pokušava promijeniti i sa migracijskim paktom o kojem ću vam reći nekoliko rečenica uskoro. Dok smo u ovih 5 godina pokušavali upozoravati na takav promijenjen opseg, intenzitet, narav migracija sa druge strane, sa strane ljevice, sa strane zelenih zastupnika u Europskom parlamentu, optuživali su nas da potpaljujemo nekakav plamen populizma. Dok smo u ovom hrvatskom kontekstu, ali isto tako i u Europskom parlamentu, pred europskom javnošću, pokušavali braniti hrvatsku policiju, pokušavali braniti našu politiku zaštite vanjske granice. Sa druge strane, imali smo nažalost i zastupnika koji dolaze iz Hrvatske, koji su se upuštali u različite, poprilično orkestrirane kampanje blaćenja hrvatske policije i narušavanja našeg imidža pred europskom i pred svjetskom javnošću. Dok smo sa jedne strane zagovarali i zalagali se za europska sredstva, za sve one države kojima je potrebna pomoć pri suočavanju sa migracijama, ali i pomoć u izgradnji snažne, nepropusne granične infrastrukture, sa druge strane, ljevica u Europskom parlamentu usprotivila se radi nekakvog dodvoravanja radikalnoj ljevici, bilo kakvoj mogućnosti da se iz europskog proračuna financira zaštita europske granice. U ovome mandatu, u nekoliko navrata, jasno, bio sam i na hrvatskoj granici, u Cetingradu, u Slunju, sa hrvatskim policajcima, ali isto tako i na Lampeduzi, koja je možda u proteklih nekoliko godina, sada zapravo već jedno cijelo desetljeće, postala simbol neuspjeha europske migracijske politike i azila, ali isto tako i najbolji motiv, najbolja motivacija
da sa dogovorom oko migracijskog pakta, oko jednog paketa, 5 zakonodavnih uredbi Europske unije, okrenemo novo, uređenije poglavlje europske migracijske politike. Željeli smo modernizirati sve ono što nije dobro, sve ono što danas ne valja, spriječiti ovakve masovne zloupotrebe o kojima sam govorio i u konačnici je tu prevladao stav za koji smo se zalagali, za koji smo se borili u Europskom parlamentu kroz ovih 5 godina, jedan zdravorazumski, civilizacijski stav, da, krećemo i od humanosti, krećemo od solidarnosti, ali isto tako moramo biti odlučni u sprječavanju bilo kakvih zloupotreba i želimo biti beskompromisni u obračunu sa organiziranim krijumčarskim mrežama. O tome smo govorili i kada u Europskom parlamentu to nije bilo popularno, ali na tome smo inzistirali i na tome ćemo upozoravati i podsjećati sada u ovoj kampanji, kada je praktički i najnaivnijima jasno da migracije imaju i svoj sigurnosni element. O migracijskom paktu govorio sam vam već više puta detaljnije, ali ovako u nekakvih 3-4 ključne točke. Ono što se najvažnije mijenja sa time što je dogovoreno i na razini Europskog parlamenta i na razini država članica je ono što se događa na granici. Dakle, procedura na granici koja bi trebala biti jednostavnija i koja bi trebala biti povezanija sa povratkom onih koji nemaju pravo na ostanak na europskom teritoriju. Dakle, odmah na granici vršit će se prema pravilima takozvane uredbe o dubinskim provjerama i sigurnosni screening, isto tako zdravstveni screening, ali i provjera o tome iz koje države članice osoba dolazi, zbog toga što će se napraviti trijaže između onih koji nemaju praktički nikakve šanse da zatraže azil, da dobiju azil, da nemaju to pravo i zbog toga što se uvodi takozvani koncept sigurne države koji bi također trebao pojednostaviti upravo tu trijažu. Sa novim, snažnim, opsežnim biometrijskim sustavom pokušat će se identificirati sve one koji mogu predstavljati sigurnosnu ugrozu za Europu, za europske građane, ali također sa druge strane uvodi se jedan, i oko toga je bilo poprilično puno rasprave, jedan novi mehanizam solidarnosti koja će biti obvezujuća za države članice, ali koja sa druge strane je fleksibilna na način da se omogućuje da države kontribuiraju i sa financijskim sredstvima kojima bi se onda financirala i snažnija zaštita granice, ali i također vrlo važno partnerstva sa trećim državama i sa onim državama što je posebno važno za Hrvatsku koje se nalaze na tom putu prema Europskoj uniji. Da zaključim i sa migracijskim paktom, sa svime onome što je napravljeno kroz proteklih 5 godina, približili smo se onim našim temeljnim početnim stajalištima, našim zadacima, prioritetima kako smo ih utvrdili u našem programu za europske izbore prije 5 godina. Čvrsto vjerujemo da će se sa implementacijom pakta, oko koje će jasno biti još poprilično izazova i na razini država članica, uvesti više reda u europsku migracijsku politiku, da će se demotivirati krijumčare, ali da će se demotivirati sve one koji kreću na opasan put prema Europi, ali nemaju pravo na međunarodnu zaštitu, nemaju pravo na azil i na taj način da ćemo omogućiti jednu održiviju i odgovorniju europsku migracijsku politiku. Evo, ja vas također lijepo pozdravljam i nakon što je Karlo spomenuo što je sve učinjeno u proteklom razdoblju, ja bih želio naglasiti koji su naši prijedlozi i Hrvatske demokratske zajednice i Europske pučke stranke u novom sazivu Europskog parlamenta. Kao prvo, smatramo da je važno ojačati dodatno Frontex. Vi znate da danas Frontex može imati i do 10.000 djelatnika, još nije sva mjesta ispunio, ali mi želimo to u narednom razdoblju da se ojača do 30.000 djelatnika. Za Hrvatsku je važno reći
da mi ne vidimo Frontex sa hrvatske strane, ali da vidimo i potrebu da Frontex bude raspoređen u Bosni i Hercegovini. I upravo zbog toga što snažno podržavamo što je Hrvatska i utjecajna članica Europske unije, što smo i na taj način doista pridonijeli da Bosna i Hercegovina dobije i status kandidata i otvori pregovore, ali isto tako i onda i Bosna i Hercegovina otvorila i pregovore da Frontex dođe u BiH. Mislimo da je to jako dobro i da to pomaže upravo onom našem cilju, a to je da migracijama upravljaju nacionalne države, a nikako mafije krijumčara. Smatramo isto tako da je važno da kada se pokuša zlorabiti migracije za geopolitičke neke svrhe, vidjeli smo diktator Lukašenko je to, na primjer, htio učiniti, da Europska unija ima mogućnost privremeno zatvoriti granice da bi odgovorila upravo takvim geopolitičkim pokušajima i u biti napada na sigurnost Europske unije. Sigurnost naših ljudi, sigurnost hrvatskih građana, sigurnost Europe je nešto na čemu ćemo inzistirati i u narednom razdoblju i zato bi išli isto tako i s tim prijedlogom. I treća točka koju sam htio danas spomenuti je prijedlog da se ide dalje i dublje u dogovorima s trećim zemljama kako bi se postupak azila mogao onda voditi u tim trećim zemljama, da se smanji onda pritisak na našim granicama, na vanjskim granicama Schengena, na vanjskim granicama Europske unije. Na taj način šaljemo isto tako jasnu poruku, podržavamo hrvatsku policiju, to je velika razlika sa ljevicom koja stalno napada hrvatsku policiju. Mi smatramo da trebamo podržati hrvatsku policiju, da čuvati granicu, znači čuvati naše slobode, znači čuvati sigurnost naših ljudi. Uvijek ćemo kao demokršćani izaći u susret onima koji su doista u potrebi, ali mora biti jasno, ne može svako ući u Hrvatsku, ne može svako ući u Europu, postoje granice i te granice moramo čuvati jer time se čuvaju naše slobode. Hvala vam. Hvala, dobro. Karlo, izvolite pitanje. Koalicijski partneri vladi Andreja Plenkovića su u proteklom mandatu saborskom izazivali buču na granicama. Isto tako, koje je vaše mišljenje i hoćete li pokušati uvjeriti da taj pristup nije baš najbolji ili se možda prekloniti njihovu vjeru? Struka je rekla da je najbolje da granična policija to čini. Mi imamo 6500 naših graničnih policajaca koji jako dobro obavljaju posao. Nedavno ste čuli i od ministra Božinovića kako su upravo zahvaljujući tome i smanjili taj postotak ljudi koji ilegalno prelaze granicu. Prema tome, puna potpora hrvatskoj policiji. Važno, pogotovo u ovim geopolitičkim, vrlo zahtjevnim trenucima, da vojska radi ono što vojska doista mora učiniti. Mi moramo imati vojsku koja je uvježbana, inače ako vojska radi druge poslove, policijske poslove, ko će raditi posao vojske? Dakle, važno je tu čuti struku, da je najbolje da granična, dobro opremljena granična policija čuva granice, a da vojska doista čuva sigurnost Republike Hrvatske onim što po Ustavu vojska mora učiniti. Kako komentirate vijest da su Norveška i Španjolska odlučili priznati Palestinu, kako će se Hrvatska postaviti po tom pitanju? Vrlo jasan stav da mi vidimo rješenje sa time da imamo dvije države, da se stvore u biti uvjeti za jedan dogovor po kojemu ćemo imati i državu Izrael i Palestinu kao dvije susjedne države koje će živjeti u miru i sigurnosti. Bez takvog dogovora ne možemo očekivati, nažalost, mir na Bliskom istoku. Za taj dogovor mora se raditi. Mi smo i na tom području uvijek podržavali takav koncept dviju država. Mogu reći i u prošlosti, u nekim bivšim poslovima koje sam radio, organizirao sam i prvi posjet na premijerskoj razini Ramali, dakle palestinskoj samoupravi, ali u vrlo uskoj suradnji i gajući isto tako vrlo tijesne prijateljske odnose sa Izraelom. Takva uravnotežena politika je upravo politika koju vodi i danas hrvatska vlada. Dobro, ali stav gospodina Netanjahua očito je da se ne može i jedno i drugo. Dakle, on prilično žestoko komentira odluke članica Europske unije koje su najavile priznavanje
Palestine. Kako će se Hrvatska postaviti na tom planu? Razmišlja li Hrvatska o tome da je formalno prizna Palestina? Mi razmišljamo o tome da se moraju stvoriti uvjete, da dođe do dogovora koji će onda omogućiti da i palestinski narod ima i ostvari svoje pravo na državu, ali da onda i prizna Izrael, dakle da dođe do međusobnog priznanja i da dvije države, Izrael i Palestina, mogu živjeti u miru i sigurnosti. Imamo još pitanja? Ako nemamo, hvala vam lijepa. Hvala.